Jeste li znali da navodno 9 od 10 razgovora ne bi imalo čime početi bez vremenskih uvjeta? Vrijeme u meteorološkom smislu je neutralna tema i svi imaju svoj nekakav osjećaj. Kakav je vaš? Smeta li vam kada pada kiša ili kad sunce sija, kad puše vjetar, kad je hladno ili vruće? Te stvari uvelike ovise o temperaturi. Hoće li se hrana pokvariti, hoće li usjevi roditi? Kolika je temperatura čovjeka kada je zdrav, a kada nije? I kako se to mjeriti? Saznaćemo u ovom videu kako smo mi, ljudi, razvili uređaj za mjerenje temperature, kako taj uređaj funkcionira i kako tu temperaturu zapravo mjerimo. Challenge accepted. Kako se zove uređaj kojim se mjeri temperatura, a kako uređaj kojim se mjeri toplina? Toplomjer ili termometar? Pa instrument koji mjeri temperaturu je termometar. To jest uređaj koji na osnovu označene skale može pružiti uvid u vlastite temperature. I sada kada pogledamo grčki korijen te riječi nismo ništa pametniji. S druge strane, mogli bi reći da toplomjer mjeri toplinu tijela, a termometar temperaturu. What? Toplina je proces prelaska unutarnje energije i nju ne možemo direktnim kontaktom izmjeriti, nju možemo izračunati. Da li to onda znači da je ispravnije reći termometar za uređaj koji mjeri temperature? Jer temperatura je stanje, to je mjera prosječne kinetičke energije. Mjera čega? Pogledajte u drugom videu klikom gore ili u linku unutar opisa ovoga. No, opet se vraćamo na pitanje kako mjeriti temperaturu i izmjeriti. I tko je kriv, ili bolje reći zaslužan za to? To je stara priča. Prvi termometar je konstruiran u sjevernoj Italiji u 17. stoljeću, ali nije jasno točno tko ga je zapravo napravio. Zasluge su stoga podijeljene između trojice znanstvenika onog doba koji su živjeli i radili u isto vrijeme i na istom prostoru. Mletački Santorio bio je prvi liječnik koji je sustavno bilježio i promatrao vitalne fiziološke znakove kao što su težina i temperatura kod svojih pacijenata. Obzirom da je uveo sustavna mjerenja i kontrolu varijabli u znanosti o životu i medicinu tog vremena, možemo ga smatrati utemeljiteljem moderne, kvantitativne, eksperimentalne medicine. Nedaleko od njega Galileo Galilei, sa malo kompliciranijim pravim imenom, talijanski matematičar, fizičar, astronom i filozof. Zapravo svestran velikan znanosti koji postavlja temelje observacijske astronomije, moderne fizike i neki će reći otac znanstvene metode. Mada bi ja rekao da je stvarni utemeljitelj znanstvene metode kao sustavnog mjerenja i analize tih mjerenja zapravo engleski William Gilbert, koji je proučavao zemljo magnetsko polje. O njemu možda neki drugi put, no i Gilbertov bliski suradnik, ali i Galilejev učenik i sljedbenik Giovanni Francesco Sagredo, venecijanski matematičar, ali i proizvođač instrumenata, vjerojatno ima svoje prste u izumu prve sprave koja mjeri temperaturu. Njih trojica su skontali način kako iskoristiti to lijepo svojstvo tekućine da mijenja svoj volumen s promjenom temperature. To jest to pravilo prirode da je temperatura proporcionalna volumenu. Wow, cool man! No, zašto se tijela šire s porastom temperature? Zašto je iznimno opasno neke stvari ostavljati na suncu, kao što je primjerice rezervoar s gorivom, konzerve, upaljače i druge zatvorene posude s tekućinama ili plinovima? Moramo pogledati duboko dolje, u samu strukturu materije. Zamislite kako imate mikroskop. Ja nemam mikroskop, ali imam lupu. Toliko moćnu da možemo vidjeti individualne atome. Vidjeli bi da su ti atomi u stalnom gibanju, čak i u čvrstom agregacijskom stanju. Gibanje bilo čega, pa tako i atoma, možemo opisati na 3 načina. Vibracijom, rotacijom i translacijom. Vibracija je taj naš ples, taj konstantni drmeš, treskavica oko ravnotežnog položaja. Rotacija bi bila vrtnja oko neke osi, oko samog sebe. A translacija je pomak od jedne do druge točke, bez promjene orijentacije, bez vrtnje, bez okretanja, duž nekakve putanje. Pogledajmo isječak iz drugog videa, o čvrstom i tekućem agregacijskom stanju. Atomi u čvrstom stanju tvore tijelo stalnog oblika i volumena ukoliko im ne mijenjamo uvjete. Stisnuti su zajedno vezani jakim međumolekularnim silama, uređeno posloženi u trodimenzionalnu strukturu. Stalno su u vibraciji. U prosjeku atom ostaje na jednom mjestu, ali stalno vibrira u svim smjerovima oko tog mjesta. Naprijed, nazad, lijevo, desno, gore, dole. Rijetko rotira, ali se nikad ne translatira.
Tekućine imaju stalan volumen, ali promjenjiv oblik. Prilagođavaju se obliku posude. Čestice su međusobno blizu, ali i slobodnije i pokretljivije, slabije međusobno povezane međumolekularnim silama, tako da nisu na istom mjestu. Nasumično se gibaju, tvoreći takozvano Brownovo gibanje, te se mogu uz vibraciju i rotirati i translatirati, kliziti jedni oko drugih. Kako smo do sada shvatili, taj drmeš predstavlja gibanje, a gibanje znači energiju, jer unutarnju energiju definiramo baš kao zbroj svih tih energija gibanja, kinetičke energije i energije položaja, potencijalne energije. Link na cijeli video je u opisu ispod. Termometar koji ste najvjerojatnije vidjeli, tip je termometra sa obojenim alkoholom ili živom, kao sredstvom za mjerenje temperature. Ima spremnik sa sredstvom koje mijenja svoj volumen obzirom na temperaturu i obično je obojan da se bolje vidi. Kako temperatura raste, a raste jer je uređaj u direktnom kontaktu s nekim drugim tijelom više temperature, pa uređaj zapravo krade vibru. Alkohol ili živa se širi u tankoj cjevčici termometra, kapilari, koja je napravljena baš tako da mala promjena volumena postane izražena, vidljiva. Sjetite se kako drmeš atoma postaje veći, kako se sve više treskaju i vibriraju. Tako im treba sve više prostora, pa se zbog toga mijenja i volumen. Tako će jednaki broj čestica zauzeti drugačiji volumen u trenutku kada se postigne termodinamička ravnoteža između jednog sustava, termometra, i drugog sustava, tijela kojemu želimo izmjeriti temperaturu. Zbog tog termičkog širenja tijela, u ovom slučaju alkohola ili žive, uslijed porasta temperature možemo i odrediti temperaturu. Tu primjerice nalazimo argument da Galileo Galilei nije izmislio termometar, jer frajer nije na cjevčicu stavio nikakvu skalu, pa možemo reći da je Galileo izmislio termoskop. Skop od grčkog promatrati. Santorio je bio taj lik koji je na cjevčicu postavio skalu. Rad se svih termometara bazira na fizičkom svojstvu, kao što je boja ili volumen, koji se mijenja s promjenom temperature. Postoji također i termistor, što je uređaj koji mjeri električni otpor s promjenama temperature. Postoje još i kemikalije koje mijenjaju boju s promjenom temperature. One se primjerice koriste u akvarijumu za mjerenje temperature vode i obično se nalijepi izvana na staklo akvarijuma. Ovi danas moderni, bezkontaktni, socijalno, to jest fizički distancirani termometri funkcioniraju na mehanizmu termoćelija, elektroničkih uređaja koji toplinsku energiju pretvaraju u električnu struju. Oni hvataju toplinu, energiju koja bježi zračenjem iz nekog tijela, toplinskim zračenjem. To je tema za neki drugi video, na koje sve različite načine ta toplina može prijeći negdje drugdje, ali tu možda sad možemo reći da je taj bezkontaktni termometar zapravo toplomjer, toplometar. Ne znam, u našem jeziku nije obično reći da mjerimo tjelesnu temperaturu termometrom, nego toplomjerom. S jezične strane to je možda dilema, jezik je živ i prilagođava se, no iz perspektive fizike nema problema. Bitno je da znate što i kada govorite i zapravo što i kako mjerite. I tu nam se opet javlja nedoumica. Kako mjeriti tu temperaturu? I koju skalu staviti? Koje vrijednosti napisati pored svih tih crtica? Zašto mi koristimo Celzijeve stupnjeve, a profesor iz fizike nas gnjavi s nekim Kelvinima? Na kraju krajeva, kako to da normalni ljudi koriste Celzijeve stupnjeve, a čudni znanstvenici Kelvine? Kako to da Amerikanci imaju neku drugu skalu? What? Što je taj Fahrenheit? I zašto ga ja dubinski prezirem? Priča o mjernoj jedinici temperature je slična kao i priča o bilo kojoj drugoj mjernoj jedinici, pogotovo onim mjerama koje ljudi često koriste i koje su im bitne. Dok su mjere za udaljenost i površinu ovisile o lokalnim običajima i potrebama naroda koji su razvijali načine suradnje i komunikacije i razmjene dobara, pa u našoj povijesti imamo palčeve, dlanove, laktove, milje, stope, metre, jarde, are, rale, dulume i šta ja znam šta sve ne. Razlika u mjernim jedinicama za temperature su više osobne i bazične prirode. Svaki znanstvenik je za svoje potrebe, sa svojim materijalima i unutar svojih mogućnosti, u većini slučajeva u kućnoj radinosti, razvijao aparaturu za mjerenje temperature. Više na osobnoj razini jer im je trebalo za nešto totalno drugo nego iz neke sulude potrebe za objašnjavanjem osnovnih i bazičnih fundamentalnih pravila
i proučavanja svojstava koje danas zovemo termodinamička temperatura. Vi sada znate puno više o temperaturama nego svi ti velikani znanosti što su ikada znali. Ali idemo i dalje, idemo saznati druge stvari, jer znanje je moć, ma koliko mi šutjeli o tome. Sagredo je svoju ljestvicu podijelio na 360 dijelova, kopirajući klasičnu podjelu kružnice. Ta podjela kružnice na stupnjeve na njih 360 ide još iz starog Babilona. Vjerojatno tu leži uzrok zašto pričamo o stupnjevima kada pričamo o temperaturi. No, kako bi se međusobno razumjeli i sporazumjeli, trebalo je dogovoriti neke fiksne točke. Robert Hooke, izniman znanstvenik čiji autentični portret nažalost ne postoji, navodno je bio osoba zastrašujuće pojave. Bio je on dobar poznanik i suradnik Sir Isaaca Newtona, ali ga je kasnije Newton uzeo na pik, pa ga je čak i verbalno zlostavljao, jer se Hooke, zamislite, u jednom trenutku usudio kritizirati neke Newtonove ideje i zaključke s optičkim i svjetlosnim pojavama. Mother of God. Newtonova poznata izjava kako je uspio jer je stajao na ramenima divova, navodno je sarkastična opaska upravo na Hookea, njegov rad, ali i pogrbljenost s kojom se Hooke rodio. Hooke je bio prvi koji je predložio da se za jednu, i to najnižu fiksnu točku na temperaturnoj ljestvici, uzme točka ledišta vode. Ne vrelišta, ledišta. Taj problem fiksiranja neke točke od koje će krenuti skala je problem svih mjerenja, usporedbe mjerenja i reproducibilnosti mjerenja. Bilo je tu dosta znanstvenika koji su predlagali i pokušavali s nekim standardnim vrijednostima, kao primjerice normalna ljudska temperatura. Pa šta je normalno? Pa se skontalo u međuvremenu da jedna temperatura normalna za jednu osobu, a neka druga za neku drugu osobu. Isto su tako shvatili da normalna tjelesna temperatura se mijenja ovisno o dobu dana. Jedna je ujutro, a druga popodne. Probajte, izmjerite se temperaturu. Pa su neki primjerice predlagali da početak skale bude temperatura u najdubljem podrumu Pariškog opservatorija, pa točka taljenja maslaca, vrenja alkohola i tako dalje i tako dalje. Zato je bitno naći kompromis i dogovoriti se, što znanstvenici jesu napravili. Dogovorili su se za neku točku koja će svugdje biti ista, reproducibilna, kako bi uređaje baždarili. 8 različitih, ali značajnih temperaturnih skala našlo je svoju upotrebu kako u znanosti, tako i u svakodnevnom životu u zadnjih 300 godina. Newton je imao primjerice jednu. Neke od njih se uopće više ne koriste i rijetki ih pamte, ali svaka daje svoj mali doprinos razvoju mjerenja temperature. Danas se u svijetu koriste 3 temperaturne skale, ljestvice. Možda najdulje živuća temperaturna skala djelo je Daniela Gabriela Fahrenheita, rođenog u Poljskoj, ali bi se reklo nizozemski fizičar, inovator koji je stvarao instrumente. Lik teškog djetinjstva. Od 5 djece njegove obitelji jedini je preživio to djetinjstvo. Kao 16-godišnjak je ostao bez oba roditelja. Nomadski je lutao Poljskom, Njemačkom, Danskom, Švedskom da bi završio u Nizozemskoj. Izvrstan primjer osobe koja je u svojoj borbi i želji za znanjem i učenjem uspjela i ostavila neizbrisiv trag u povijesti znanosti i tehnologije. Primjerice, kao mladić od 28 godina zadivio je tadašnju znanstvenu zajednicu konstrukcijom 2 termometra koji su konzistentno pokazivala identične vrijednosti. U to doba, mogli bi reći, to je bilo toliko zadivljujuće kao i nedavni SpaceX let sa 2 astronauta na međunarodnu svemirsku postaju. Fahrenheitova ljestvica, nazvana njemu u čast, je ipak malo drugačija nego što je on osmislio, te su neke promjene napravljene nakon njegove smrti. On za svog života nije svoju skalu definirao po točkama ledišta i vrelišta vode. Dapače, njegove fiksne točke na osnovu kojih baždari skalu stvarno su bile čudne, ali mi ćemo ledište proglasiti donjom fiksnom točkom, a vrelište gornjom. I pogledat ćemo kako sada Fahrenheitova skala stoji. Te točke smo fiksirali kasnije, nakon njegove smrti. Stoga je u Fahrenheitovoj skali ledište vode na 32 stupnja Fahrenheita, a vrelište na 212 Fahrenheitovih stupnjeva. Te je taj temperaturni raspon podijeljen na 180 stupnjeva, na 180 jednakih dijelova. Zašto ja ne volim tu temperaturnu ljestvicu? Nije mi logična. Teško mi je razumijevati što znači koji iznos, ali to je iz čistog jednostavnog razloga jer nisam navikao.
Da bi pretvorio vrijednost temperature u Fahrenheitima u ono što znam, Celzijeve stupnjeve, koje ću uskoro objasniti, moram od tog broja oduzeti 32 i rezultat pomnožiti s 5 devetina. S druge strane, 7 od 195 država svijeta. Ima tu također nekog neslaganja jer, zamislite, još uvijek postoje područja na zemlji koja bi svoju neovisnost, a neko ih u tome priječi. No, na našem planetu 7 od 195 država koristi Fahrenheitovu ljestvicu. Iako se krajem 50-ih i početkom 60-ih godina stvorio međunarodni kompromis o korištenju druge, Celzijeve skale. No, oni moraju biti drugačiji, jel? Celzijeva skala nazvana je po švedskom astronomu Andre Celziusu. On je uspješno povezao jednu atmosfersku pojavu zvanu Aurora Borealis, odnosno polarnu svjetlost, s magnetskim poljem Zemlje. Ali ga ipak svi znaju po temperaturnoj ljestvici. Bio je to čudan znanstvenik. Kada je razvio svoju skalu, primjerice označio je ledište vode s 100 stupnjeva, a vrelište vode s 0. Drugim riječima naopako od onoga kako danas mi koristimo tu skalu. I nemamo pojma zašto. I što je još zanimljivije, niko se od tadašnjih znanstvenika nije usudio tu nelogičnost njemu prigovoriti, nego su čekali da frajer umre do njegove smrti kako bi izokrenuli skalu. On je razvio temperaturnu skalu 2 godine prije svoje smrti, a okretanje je 1745. predložio švedski botanist, liječnik i zoolog, otac moderne ekologije, Carl Linnaeus. Stoga možemo reći da je nastala 1743. i 1745. Celzijev stupanj je simbol za mjernu jedinicu. Ta Celzijeva skala, ljestvica, je dosta zgodnija, ako ni zbog čega drugog, barem zato što je između dvije fiksne točke ledišta i vrelišta vode podijeljena na 100 jednakih dijelova, na 100 stupnjeva, što je čini praktičnom za korištenje i u skladu je s metričkim sustavom mjera. Zbog toga i većina međunarodne zajednice, znanstvenika i inženjera, upotrebljava Celzijevu skalu, jer je s njom jednostavnije raditi. Tako da je međunarodna zajednica odlučila da je nju dozvoljeno koristiti. Ona je dodatna mjerna jedinica SI sustava. Iako su fiksne točke definirane po ledištu i vrelištu vode, shvatili smo kako i to ovisi o tome gdje se nalazite, posebno na nadmorskoj visini, to jest atmosferskom tlaku. Tako se ispostavilo da u razini s morem na 0 metara nadmorske visine i određenom atmosferskom tlaku voda vrije na 100 Celzijevih stupnjeva. Ali nekom planinaru, primjerice na Everestu, nadmorske visine 8848 metara, voda vrije na nešto manje od 70 Celzijevih stupnjeva. Pa je međunarodnim sporazumom iz 1954. jednom nadopunom iz 2019. ekipa prošle godine, Celzijeva skala zabetonirana. Zasad jako dobro povezana sa skalom koja rješava osnovno pitanje, ali i problem, ali i nedostatak Celzijeve. Veliki konceptualni problem. Znamo da Celzijeva ljestvica dozvoljava negativne vrijednosti. Čim malo zahladi, hop, temperatura skoči ispod 0. A ako smo rekli da je temperatura mjera prosječne kinetičke energije tijela svih čestica koje grade to tijelo, znači li to da energija može biti negativna? Što znači negativna energija? Mother of God. A u fizici ništa, nema negativne energije. Zoe, zakon očuvanja energije, kaže: energija ne može biti uništena ni stvorena, ona samo može prijeći iz jednog oblika u drugi. Pa čak i kada uzmemo u obzir 68% svemira koje je po sadašnjem shvaćanju napravljeno od nečega što ne shvaćamo, što nemamo pojma što je i zovemo je tamna energija, i s ovih 5% vidljivog svemira koje čini nama poznata materija, Zoe vrijedi. Taj problem negativne temperature rješava Lord Kelvin sa svojom skalom 1848. godine. Njemu u čast s velikim slovom K označavamo mjernu jedinicu. Pristup kod Kelvinove skale je malo drugačiji. Za početak, veliko slovo T postaje simbol ne za bilo kakvu temperaturu, nego termodinamičku temperaturu. Jedno vrijeme je Kelvin bio mjeren u stupnjevima, ali je 1968. odlučeno da se ne prikazuje više u stupnjevima. Stoga Kelvin nema, a Celzij ima stupnjeve. Temeljni pristup, drugačiji pogled, je početak njegove skale. Totalna suluda ideja. Na 0 Kelvina, što predstavlja apsolutnu termodinamičku temperaturu. Temperaturu gdje su čestice bez energije.
Njihova energija je negdje drugdje otišla, prešla u neki drugi oblik. To je teoretski najniža moguća temperatura gdje sve staje, gdje nema nikakvog čestičnog gibanja. Onda je ledište vode na 273,15 kelvina, a vrelište na 373,15 kelvina. Prebacivanje u Kelvinovu skalu iz Celzijeve postaje jednostavno. Jedna vrijednost temperature prikazana u Celzijevim stupnjevima samo treba dodati 273,15. Pa će zbog toga onda postojati najmanja moguća temperatura u Celzijevim stupnjevima. To jest minus 273,15 Celzijevih stupnjeva. Pa i u Fahrenheitu, nije da ga volim, ali eto lijepo je reći da apsolutnoj nuli odgovara minus 459,67 Fahrenheita. Uočite kako je veliko slovo T simbol za termodinamičku temperaturu. I nju ćemo tako i odvajati i razlikovati tako što ćemo ove druge temperature prikazivati malim slovom T. Tako da je malo T simbol za temperaturu, samo običnu temperaturu. Pretvaranje iz te normalne u termodinamičku je jednostavno, a vrijednosti između ledišta i vrelišta vode su kao i u Celzijevoj skali podijeljene na 100 jednakih dijelova, pa je promjena u temperaturi jednaka. Pa sad ovo, onoliko za koliko poraste ili padne vrijednost prikazana u Celzijevim stupnjevima je ista promjena u Kelvinima. Zbog svoje elegancije, Kelvin postaje standardna međunarodna mjerna jedinica 1967. Zadnje redefiniranje se dogodilo nedavno kada je Kelvin, ne frajer nego mjerna jedinica nazvana po njemu, počeo živjeti svoj život, totalno neovisno o uvjetima na zemlji, tlaku i gdje se nalazite, jer živi sada po univerzalnim zakonima termodinamike. Vezan je za jednu prirodnu konstantu, Boltzmannovu konstantu. On je u nekom drugom svemiru i nekom drugom vremenu. Kao što smo vidjeli u prethodnom videu, o kompleksnoj vezi između stanja unutarnje energije, temperature i procesu koji ih spaja, topline, koji je objašnjen na jednostavan način, temperature se žele izjednačiti. Toplina uvijek prelazi na tijelo niže temperature. Uvijek. I tako će se stvari lagano hladiti. I hladiti. I hladiti. Termodinamički ako gledamo, čitav svemir teži nečemu što zovemo ravnoteža. Termodinamička ravnoteža. Veliki sustavi evoluiraju ka tom stanju balansa, mirnom stanju kada nema više izmjene topline. Kada ništa više ne može dati ni dobiti, ali ni predati energiju nečemu drugome. Stanje koje zovemo termodinamička smrt svemira. Kada se sva materija toliko udalji jedna od druge da nema nikakvog kontakta. Kao jedna od teorija koje predviđaju razvoj svemira, tu ćemo sada stati. Do tada, uživajte u ovom trenutku i u ovom prostoru, jer je svemir, ali i svijet u kojem živimo iznimno živahan, pun informacija koje treba znati naći i novih stvari koje tek trebamo otkriti. Živite život punim plućima, radite, učite, volite se, poštujte. Održavajte svoje tijelo na potrebnoj temperaturi. Jedite zdravo, pazite na sebe, ali i druge. Brinite o našem planetu, budite čovjek, budimo ljudi, jer kad to prestanemo raditi nastupa smrt čovjeka kao takvog, jer iz pogleda fizike smrt nije ništa drugo nego termodinamička ravnoteža s okolinom.